Dobro vam večer, gledate Kult kulture. Prve dvije epizode dugo očekivanog serijala Novine premijerno su prikazane u prostoru Riječkog art kina. Riječ je o prvom serijalu u režiji poznatog redatelja Dalibora Matanića. Nova sezona Riječkog art kina startala je premijerom prve dvije epizode igrane serije Novine, unaprijed nazvane kontroverznom, redatelja Dalibora Matanića. Riječ je o tvrdom političkom trileru u kojem se radnja odvija oko promjena nastalih u jednoj novinskoj redakciji u trenutku kada je preuzme veliki poduzetnik. Sad ja se bavim novinarstvom i pokušam da se bori za istinu. U društvu gdje je poluge moći, ekonomija i politika, stvari često znaju to zadržavati, zateškavati, stvari korigirati istinu. A ja onda uvijek se postavlja pitanje da li to društvo koje stvari počiva na skrivanju istine, da li počiva na laži. I to je stvari novinarski znat koji je stvari degradiran za njih desetljeća već. U stvari, bori se za tu šansu stvari da ljudi dođu do prave informacije, a kažem, ima jako puno prepreka. Iste su epizode tijekom ljeta prikazane na više festivala, a na onom u Dubrovniku primijetili su ih predstavnici Keshet Internationala, otkupivši potom distribucijska prava. To su velike vijesti, Keshet je stvarno jak gigant među njima i super stvari događa serijom, ali i gore smo ušli, bili smo u Puli, Sarajevu, na festivalima u Nemu, Dubrovniku, super su reakcije na seriju, a kažem, mi smo se dosta trudili i to trudili se ovdje u Rijeci. Matanić se tako po prvi puta u karijeri uhvatio snimanja jednog serijala, a nas je zanimalo kako je do toga došlo. Dado i mi se znamo već dugi niz godina i ovako smo, što bi se reklo, generacijski bliski. I dugo smo pričali o nekoj suradnji, međutim dok nismo dobili tekst Ivice Đikića, naprosto nisu se stvorili uvjeti za suradnju, a kad smo mu poslali tekst, javio se vrlo brzo. Na Riječkoj smo premijeri zatekli i neka poznata domaća lica glumaca iz serije. Glumim jednog člana redakcije, to jest urednika fotografije, koji se u seriji zove isto Zoran kao ja, ali se preziva Tičinović. I tako nekako sam što bi se reklo, onaj šete bandijere, ono rovarim i ono, gledam ono na koju stranu bi se priklonio da bi na kraju nekako sačuvao svoje zdravlje. Ja sam se poradovao kad me je Dalibor pozvao u ovu seriju. To je naš drugi susret. Prvo smo se susreli na mom terenu u kazalištu. Prije nekoliko godina radili smo jednu, po meni, jako zanimljivu predstavu. A evo sad sam se ja odlučio okušati i na njegovom terenu, na filmu. Serijal će se odskora početi prikazivati u jesenskoj shemi Hrvatske televizije, a mnogi su mišljenja da će podići dosta prašine. Ja mislim da onaj koji ima puta na glavi da će sigurno bojati. Ali nismo dali prema nijednoj realnoj osobi i svemu tome, ali smo dali takav tempo da stvari svaka situacija i kontekst može adaptirati kod nas i nevjerojatno koliko aktualnost se onda podudara. Nevjerojatno koliko nas je aktualnost pratila. Ali kažem, naša namjera je bila stvariti nešto univerzalno. A kažem, oni koji se prepoznaju znači da imaju nešto. Radnja serije je smještena u imaginarni lučki posttranzicijski grad, a snimana je u Rijeci i Zagrebu prema scenariju novinara i urednika Ivice Đikića. Počela je nova sezona u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca. A da će ovo biti sezona međunarodnog narodnog kazališta, dokaz je i premijera Bulgakovog romana Majstor i Margarita. Premijerom predstave Majstor i Margarita otvorena je nova kazališna sezona HNK Ivana Plemenitog Zajca. Režiju predstave potpisuje Selma Spahić, koja je na daske Riječkog kazališta postavila roman ruskog pisca Mihajla Bulgakova, u doduše nešto izmjenjenijem obliku od samog originala. Izvukli smo neke niti koje su se nama činile zanimljive tematski, povezujući Isusovo vrijeme i današnje vrijeme i to pitanje istine, odnosno nekih pojedinaca i pojedinki kroz istoriju koji su se pojavljivali i mogli, bili na prekretnici da promijene čovječanstvo, ali se to nije dogodilo, najčešće su stradali. I to je nekako sistem koji tretira Bulgakov, dakle vrijeme koje on tretira, politički sistem je drugačiji nego današnji i mi smo tražili te zapravo momente hrabrosti i individualne odgovornosti. Dramaturg Majstora i Margarite je mladi 26-godišnji Dino Pešut. Ono što sam naučio nekako kada se bavite apsolutnim konceptima poput života i smrti, dobra i zla, Boga i vraga ako hoćete, naučite da
možda ne u naše vrijeme, ali jednom će morati doći nešto toliko apsolutno i radikalno kao promjena, ili u suprotnom ovaj svijet će morati nekako ići dalje prema svom potpunom uništenju. Tako da ja još uvijek odlazim na stranu nade. Koliko god to zvučalo kičasto ili naivno ili kako god, ali barem sam nekako u vrlo ranoj dobi suočen sa nekim vrlo velikim konceptima koje sam do sada ili istinama koje sam izbjegavao. Redateljica u stvaranju predstave željela iz romana izvući ono što u potpunosti oslikava današnje društvo, a to su teme kukavičluka i osobne odgovornosti. Prvi put na sceni Riječkog kazališta pojavila se, i to ulozi Margarite, Nataša Kopeć. Uloga je zahtjevna, normalno mislim da je. Ja sam dala sve od sebe, mislim da ću imati još jako puno posla i veselim se tome u budućim igranjima. Zahtjevna i fizički, a i sad mentalno, psihički, kako bi rekla, glumački je zahtjevna, ima slojevita je, kao zapravo i svaka uloga. Ono što se meni sviđa i ono što sam ja pokušala nekako iz sebe crpiti je ta jedna crta empatije i istovremene jakosti jedne žene ili uopće rečeno jednog čovjeka. Znači, taj jedan sklad jakosti i nečega što je vrlo ranjivo, krhko i zapravo dobronamjerno. Uloga majstora povjerena je Damiru Orliću. Tražili smo ga jako dugo. To onako, ne znam s kojom ulogom bi usporedio koliko mi je dugo trebalo da ga nađemo. Mislim se jednostavno, naravno sa redateljicom, za što se uhvatiti ta dva paralelna svijeta, znači svijet ludnice ili realitet, koji se isprepliču iz replike u repliku. Tako da nije neka konkretna scena da se napravi baza pa onda iz nje se ide i miješanje sadašnjosti, prošlosti, budućnosti. Tako da, zato kažem, bilo je uzbudljivo. Međutim, zašto zahvalno? Zato jer u jednom trenutku kada je to kliknulo, negdje tamo pred kraj ljeta kada smo radili, i onda se jednostavno u jednoj probi se zapravo posložila cijela predstava. Tako da, evo ga, to i naravno naporno, koji sve velike predstave kada se rade je naporno. Nataša rekla da će svoju ulogu nadograđivati iz predstave u predstavu. Da li je vaša gotova sa današnjom danom ili ona može rasti ili još nekako se nadograđivati? Pa nadograđuje se sigurno, zato jer evo sada smo imali nekih tjedan dana progona svaku večer. I sama redateljica je govorila i kaže kao odlično je bila, znači kompletno i Nataša i sve. I sama redateljica je bila iznenađena kao kako još to raste. Znači mi nismo dobivali neke direktne upute kako što napraviti, nego jednostavno zato je to veliki komad, velika scena od 20 minuta i onda jednostavno kreneš i samo iz tebe proizilazi i naravno treba imati odlične partnere koji ti pomažu svemu tome. Uz glavni glumački par u predstavi još sudjeluju Anastazija Balaš, Dejan Krivačić, Jelena Lopatić, Jerko Marčić, Jasmin Mekić i Nikola Nedić. Neobuzdani Galeb naziv je najnovije profesionalno vođene predstave kazališne radionice Malik, čije je premijerno izdanje izvedeno u Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku. Poznati Bachov klasik Galeb Jonathan Livingston u ovoj predstavi interpretiran na jedinstven način, a poseban doprinos tome dala je mlada redateljica Andreja Crnković. To je jedan bezvremeni klasik o spiritualnosti, o traženju višeg smisla života, o vjernosti, o hrabrosti, ljubavi i nesebičnosti i toleranciji ono koje je drugačiji. I ja bih rekla da je namijenjena, ok, prvenstveno namijenjena djeci jer radimo sa djecom i to je rektira viših razreda osnovnih škola, ali mislim da je namijenjena i svim uzrastima i odraslima jer govori o tim nekim univerzalnim vrijednostima koje mi često zaboravimo. Ovakve su predstave često na repertuaru kazališne radionice Malik, u kojoj zbog profesionalnog i kvalitetnog rada s djecom nikad ne nedostaje polaznika. Više im ne znam broja, mislim da je negdje, a sigurno 12. 13. I mi se ponosimo tim predstavama zato što su sve rađene sa profesionalnim kazališnim timovima. Profesionalni režiseri, dramaturzi, scenografi, kostimografi rade s nama. Na ovoj predstavi Neobuzdani Galeb režirala je Andreja Crnković koja je u Baltimoru završila master iz glume i režije i njen muž Gianfranco Merici je radio projekcije koji su u Baltimoru završio digital art.
Tako da možda je to već neka garancija da je predstava jako kvalitetna. U obje predstave premijernog bloka sudjelovalo je ukupno 28 polaznika radionice u dobi od 13 do 17 godina. Ja sam Natali Ban i za Malik sam čula zato što je Denis došla nama u školu i to nam sve prezentirala i meni je to zvučalo super zabavno. Došla sam tu, probala i svi su bili dobri prema meni i sve. Ovo mi je, to jest meni će sutra biti prva predstava i uzbuđena sam. Neposredno nakon predstave uslijedila je zanimljiva tribina na temu kazalište za djecu i mlade, odnosno djece i mladih u Rijeci, a kojom se pokušalo aktualizirati pitanje nepostojanja takvih kazališta u Rijeci. U svakom slučaju mislim da je za razvoj djeteta, za razvoj kreativnosti djeteta važna kazališna pedagogija, pa onda samim time i sudjelovanje djece u nekakvom kreativnom radu na pozornici i pri pozornici, pa samim time dolazimo do toga da nam je važno i kazalište za djecu i mlade. Mislim da je važno i za razvoj publike, odnosno za razvoj kulture u jednom gradu, da nekako sveobuhvatno objedini i tu populaciju. A da li Rijeka jedno takvo kazalište zaslužuje, prema Vukeliću uopće nije sporno. Pa ja mislim da sama djeca iz Rijeke to zaslužuju i da sama djeca iz Rijeke jesu oni koji će stvoriti, koji godinama stvaraju kritičnu masu, pa samim time da se i treba vrlo ozbiljno i sustavno razmišljati o tome na koji način se mogu pomiriti te različite struje ili dovesti te struje na isti put i da se stvori kazalište za djecu i mlade. Na tribini su u ovoj zanimljivoj raspravi sudjelovali još i gradski pročelnik za kulturu Ivan Šarar, kazališni redatelj Mario Kovač, te VD intendanta Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca Marin Blažević. U nastavku kazališne teme, ali se selimo u gradsko kazalište Lutaka. Njihovu novu sezonu otvara Pipi Duga Čarapa. Pipi Duga Čarapa, autorice Astrid Lindgren, prva je ovo sezonska premijera gradskog kazališta Lutaka Rijeka u režiji Ivane Đilas. Tema cijele sezone kazališta Lutaka je drugi i drugačiji. Zato ne čudi što se upravo Pipi Duga Čarapa našla prva na repertoaru. Pipi Duga Čarapa jeste, kao i njena slavna autorica Astrid Lindgren, i negdje borac za ljudska prava, za prava djece, za prava životinja. I ono što je najbitnije, pravo da svako živi po svom vlastitom nahođenju, a ne onako kako nam društvo to neminovno nameće. Pipi Duga Čarapa tako će se po prvi put naći na riječkim kazališnim daskama. Redateljici Ivani Đilas ovo je prvi projekt u Hrvatskoj. Ima lepih likova, devojčica, ali Pipi je neverovatna sloboda. Taj mali grad i taj mali svet u kome je sve u redu i sve perfektno, tako skandinavski, možete samo da zamislite kako to sve funkcioniše. Dođe stvorenje, crvenokoso, koje kako god se okrene i šta god uradi, poremeti. U predstavi Pipi Duga Čarapa se po prvi put na hrvatskoj lutkarskoj sceni produkcijski pojavljuju male stolne drvene lutke koje su izrađene inovativnom tehnologijom. Riječ je zaista o jednom čudesnom mini mundusu u kojem, naravno, osim lutaka, gotovo sve da živi na lutkarski način. I rekvizita i scenografija na neki način postaju scenska bića. Za animaciju lutaka je na momente potrebno i do 6 ruku. Pipi je u stvari dete što je ostalo samo i živi samo. Ja sam tu nekako u toj scenografiji probala da joj stvorim dom, ne samo kuću, nego pravi pravcati dom. David Petrović, Petra Šarac, Almira Štifanić, Zlatko Visić, Aleks Đaković i Goran Zelić čine ekipu koja igra u predstavi. Glavna uloga pripala je Andreji Špindel. Za mene je ova uloga bila nevratan izazov, upravo zbog toga, kao što sam rekla, jer mi je prva glavna uloga, a s druge strane što je iznimno, iznimno tehnologija lutaka zahtjevna. Jer je to kombinacija stolnih lutaka i bunraku tehnike. Sva djeca su Pipi u nekom dijelu svog odrastanja. Kad ti odmah kažeš joj obuj se, ona kaže neću sad. Zašto bi se sad trebalo obuti? Pada kiša, nema veze. Idemo bosi. Ili kad djeca usred ljeta obuku gumene čizme i trče oko kuće.
Znači, to mi se sviđa i zbog toga i volim ovaj posao. Premijera Pipi Duge Čarape zakazana je za petak u 18 sati. Pola sata prije predstave održat će se otvorenje izložbe nagrađenih dječjih radova na Malom Mandraću. Nakon ljeta na Ljetnoj, festival Opatija nastavlja s programom u listopadu i studenom pod nazivom Zaneseni od jeseni. Događanja počinju s prvim danom listopada, mjeseca koji će biti posvećen isključivo djeci. I počinjemo 1. listopada sa daljnjim obnavljanjem suradnje sa Teatrom Poco Loco, koji već tradicionalnu treću godinu za redom izvodi u Opatiji u umjetničkom paviljonu Šporer svoje pričaonice. Pričaonice će se održavati svake druge subote u listopadu, a uz priče djeci će biti predstavljeni i glazbeni instrumenti. Cijena ulaznice iznosit će 10 kuna. 8. i 9. listopada na Ljetnoj pozornici bit će održan sajam aktivnosti za djecu pod nazivom Dječji tjedan. A unutar toga dogodit će se i dva zgodna programa. Jedan je Kvizobraz, koji će u 11 sati biti nekakva igra u kojoj će djeca učiti osnovna dječja prava. A drugi je koncert mladoga gitariste Frane Živkovića. 9. listopada djeca mogu očekivati zabavni dan uz različite cirkuske izvedbe i sportske sadržaje. Novitet ovogodišnjeg programa je maraton projekcija crtanih filmova 28. listopada u dvorani Vile Antonio, a ulaz je slobodan. Mjesec studeni bit će posvećen odrasloj publici, jer će i ove godine poznata lica pjevati u kristalnoj dvorani hotela Kvarner na Retroopatijskom festivalu i to ponovno dvije večeri zaredom. Ove godine prva večer bit će posvećena liku i dijelu Arsena Dedića, a izvođači Arsenovih pjesama su Gabi Novak, Matija Dedić, Josipa Lisac, Zoran Predin, Marko Tolja, Maja Posavec, Lea Dekleva, svih će njih pratiti jazz band Hrvatske televizije. Druga večer pod nazivom Retro ogledalo bit će posvećena glazbenim zvijezdama koji su svoju karijeru započeli upravo u Opatiji. To su Gabi Novak i Josipa Lisac, njihov mlađi glazbeni kolega Neno Belan. Svi oni bit će tu uz potporu mladih izvođača. Retroopatijski festival neće biti jedini događaj u studenom. 19. i 11. organizirat će se i noć kazališta, no lokacija se još traži. Jesen u Kostreni počinje 26. rujna i donosi smijeh. Čemu se smijemo mi, a čemu naši susjedi, naziv je ovogodišnjeg programa jubilarnog 15. izdanja Jeseni u Kostreni. Odlučili smo nasmijavati ljude sad kad je ovako tmurna jesen, kišovita, maglovita i kako već bude, mi ćemo ljude nasmijavati. 15. je godišnjica i nakon ovih 14 godina iskristaliziralo se što naši gledatelji vole i žele gledati, a pokazalo se da su to zapravo predstave. Jesen u Kostreni počinje u ponedjeljak gostovanjem satiričkog kazališta Kerempuh u Zagrebu, hit predstavom Jazavac u Kerempuhu. Manifestacija ove godine ima i međunarodni predznak, jer uz 4 hrvatske gostovat će 3 predstave iz Bosne i Hercegovine te Crne Gore. Najbolja pozivnica za ovogodišnju jesen u Kostreni, 4 su višestruko nagrađivane komedije i satire hrvatskih kazališta i 3 gostovanja iz regije sa izvrsnim glumačkim skupinama. Sigurno će glumci uz vrlo dobar humor i smijeh obojiti i najtmurnije dane jeseni i nadam se da ćemo u programu svi uživati. Jesen u Kostreni zaključit će Željko Pervan stand-up komedijom 26. listopada. U međuvremenu možete gledati crnogorskog biznismena Taksimetar teatra Exit, Što ćemo sad Narodnog pozorišta Mostar, Istinu glumaca i Zagvozda te Dame biraju Sarajevskog alt teatra. Sve predstave održat će se u Narodnoj čitaonici. Cijena ulaznice je 40 kuna. Ovoga petka Kulturni centar Kalvarija otvara vrata novoj, 16. po redu sezoni pod nazivom Kazalište koje se ne trudi biti drugačije. Sve počinje hit predstavom 50 nijansi zelene. Budući da je to 28. repriza predstave, nismo htjeli da bude obična, nego će kroz tu predstavu, da tako kažem, kroz kuću Robija i Dadota, ta dva lika koji vode predstavu, će proći razno razni likovi, između ostalog iz svih predstava koje najavljujemo ove sezone.
Slijedi nam Noć kazališta gdje će Ri Teatar, odnosno Kalvarija, sudjelovati ponovno i to sa reprizom omnibus predstave, 9 epizoda, naslova 9/3, koja je bila više nego uspješna u travnju 2016. u sklopu svakog tjedna premijera jedna. Najavljujemo 4 nove premijere u ovoj sezoni i to u travnju 2017. opet u sklopu našeg projekta svakog tjedna premijera jedna. Koje će to još biti, ne možemo reći jer još uvijek traje natječaj za njih. U prosincu će biti jedna premijera predstave za djecu gdje je sada Bijela brada. Mjesec listopad je rezerviran i za Magic Fest. Magic Fest je osmišljen igrom slučaja kao druženje mađioničara i iluzionista koji su u Hrvatskoj vrhunski, najbolji u nekim svojim kategorijama mađioničarstva i u većini navrata zapravo upravo poklon tih predstava i približavanje jedne umjetnosti široj publici, zato što je mađioničarstvo nažalost kod nas izuzetno rijetka pojava, pa smo odlučili u Rijeci okupiti jedan kontingent tih majstora. Po prvi puta u Kalvariju stižu korisnici doma turnju sa svojom predstavom Stand Up Kabare. Ove godine se on igra prvi put u jednom kazalištu, što nam je zapravo i cilj, da se ne zatvaramo u ustanove, u socijalu, nego da izađemo van sa našim programima. I ove godine je taj kabare zapravo dio jednog tjedna mentalnog zdravlja, festivala mentalnog zdravlja ili Mental Festa. Od ostalih događaja valja izdvojiti sutrašnje gostovanje u Beogradu edukativne predstave Lucijina priča, nastalo u suradnji s udrugom Hepatos. Paralelno s programom Ri Teatra odvijaju se upisi u dječji dramski ansambl Čudesni oblačak, kao i nastavak već legendarne škole glume Ri Teatra. U galerijama Trsatskog kaštela proteklog petka otvorena je nova izložba. Kako izgleda kada se susretnu žensko tijelo, fotoaparat i industrijska baština Rijeke, pogledajte u sljedećim minutama. U gotovo nestvarnoj atmosferi Trsatske gradine kustosica izložbe Maja Briški postavila fotografije Rina Gropuca u povijesne kaštele. Autor fotografija nago je žensko tijelo smjestio u riječke industrijske prostore, čime je naglasio surovost ambijenta u suprotnosti s ljepotom modela. Cijeli koncept se sastoji od 3 dijela, znači radovi snimljeni u Harteri, zatim Cukerijera, radovi snimljeni u Benčiću i Lanterna, to je najstariji svjetionik na Jadranu. Naravno, Lino kao uvijek u centru pažnje je žensko tijelo, a ovaj puta malo smo zadrli dublje, kopajući po njegovoj arhivi došli smo do zaključka da ta stara arhitektura je fantastična podloga za tako nešto. Nastale fotografije tako su postale zapis bogate i moćne industrijske prošlosti. Pa to je ta jedna ljepota nasuprot nekim starim, da, zato se zove industrial, cijeli projekt se zove industrial, tako da je to jedna mala igra riječima. Tako da u toj nekoj prašini ova krasna mlada tijela evociraju nekadašnji sjaj te arhitekture koja je danas nažalost zapuštena, a nadam se da neće biti tako ovoga, da neće nestati, nego da će se upotrebiti u neke kulturne svrhe. Vječna ženska ljepota nasuprot raspadajućih prostora, ono je što je privuklo autora, a sve to pronašao u svojemu rodnome gradu. I onda sam odlučio probati nešto što bi bilo imalo neku asocijaciju na same prostore. Znači, prostor tvornice papira, tu se vidi malo nekakve papiri, nešto, nekakva vatra, onda dole u donjem ovom ambijentu je u donjoj galeriji je Benčić, odnosno da je nekadašnja šećerana, to je barokna palača, pa sam se igrao sa nekakvim baroknim elementima, to je krinolina. Inspiracije, dodaje Gropuco, nije manjkalo. Dosta tih prostora nisam ni iskoristio još jer nisam stigao, ali imam već vrlo jasne ideje. Još će nastaviti snimanja po ovome Harteri, znači po tvornici papira. I ima još tih prostora, ima Torpedo, onda recimo prostori tvornice Rio koja lagano propada, oni su fenomenalni. Retroaktivni koncept industrijal nakon Rijeke kreće na jednogodišnje putovanje po gradovima. Izložba nagrađenih fotografija fotonatječaja Volim svoju županiju stigla je i u naš kraj, te postavljena u Riječkoj galeriji Principi.
Natječaj je pokrenula Hrvatska zajednica županija s ciljem promocije prirodnih ljepota i kulturne baštine svih hrvatskih županija, kao i poticanja snažnijeg regionalnog identiteta. Ovo je jedna, nazovimo je tako, putujuća izložba organizacije Hrvatske zajednice županija, koja je zapravo ovaj fotonatječaj, tako ga nazovimo, je nastao na poticaj Primorsko-goranske županije i onog našeg fotonatječaja koji izlazi u sklopu županijske kronike, tako da je na neki način evo i Hrvatska zajednica županija preuzela od nas natjecanje. Na natječaj je pristiglo preko 650 fotografija, među kojima je stručni žiri odabrao 20 najuspješnijih. Fotografija rijeke Kupe, autorice Gordane Kvajo, jedina je nastala na području Primorsko-goranske županije. Ovo je bio jedan čaroban trenutak kojeg sam snimila na izvoru rijeke Kupe, tako da jednostavno taj trenutak je morao ostati zabilježen. To je bio jedan magičan trenutak i nadam se da će ljudi to prepoznati kogod pogleda tu fotografiju. Prvu nagradu prema izboru stručnog žirija osvojila je fotografija panorame Zagrebačke županije Velimira Mirta. Druga nagrada pripala je Damiru Basari, fotografiji unutrašnjosti Špilje, dok je motivima Porciunkulova Stjepana Hranilovića pripalo treće mjesto. Dakle, svako voli svoje gnijezdo, svoju okućnicu, svoj dio neba, a ova izložba upravo govori o tome. Pa ovaj autor iz Slavonije govori koliko je lijepa njegova županija, pa je poslao slike autor iz neke dalmatinske županije, iz Primorsko-goranske županije, tako da imamo ovdje sublimat cijele Hrvatske. Ljepotu cijele Hrvatske u jednoj maloj izložbi, ali kako mi se čini, ovo je jedan fini početak da se ovaj projekt nastavi dalje. Da svi autori iz svakoj svoje županije bira ono što je za njega najljepše, ono što je vrijedno iz kulturne i prirodne baštine, da pošalje i da svake godine pokažemo koliko je lijep ovaj prostor i koliko je vrijedan i koliko ga treba čuvati i paziti i kroz fotografiju dokumentirati. Izložba će u galeriji Principi ostati otvorena do 30. rujna, a nakon rijeke postav seli u susjednu Ličko-senjsku županiju. Povodom Dana europske baštine u Pomorskom i povijesnom muzeju Hrvatskoga primorja otvorena je izložba pod nazivom Konzervatorski svjetlopisi naših prvih 160 godina zajednice. Na ovoj izložbi je izloženo 110 fotografija i to nastalih u vremenskom razdoblju od 60. godina 19. stoljeća pa do konca 20. stoljeća. Odnosno kada digitalna fotografija potiskuje analognu. A taj je period obuhvatio i analognu i digitalnu fotografiju. Teme ovih konzervatorskih fotografija su raznolike, a najčešći motivi su trgovi i ulice hrvatskih gradova, što je kod nekih pobudilo sentimentalnost. Predstavlja rijeku, nekadašnju rijeku, zgrade su još žive, neke da, neke ne. Konzervatorska dokumentacija, čiji je dio i fotografija, čuvar je nacionalne baštine. Zato jer zahvaljujući njoj imamo uvid u izgled nekog spomenika koji je u jednom povijesnom trenutku ili u potpunosti ili djelomično izgubljen. Ili pak svjedoči o izgledu znamenitosti prije, za vrijeme ili nakon konzervatorskih zahvata. Dani europske baštine obilježavaju se diljem Europe već 40 godina, a u Hrvatskoj od 1995. s jednom svrhom. Prepoznavanje baštine kao nečega što nam je svima zapravo temelj našega postojanja u prostoru. Materijalna ili nematerijalna baština osigurava kulturni identitet naroda na određenom području, o čemu svjedoče i ove fotografije, a koje se mogu razgledati do konca listopada. Gledali ste još jedan Kult. Hvala na pozornosti i doviđenja za dva tjedna.